zaštite osoba. Pa ne znam, što misli Plenković i šta će napraviti po tom pitanju, on je Plenković. Što misli da bi trebalo napraviti? Stroža kontrola. U kojem smislu? Kako? U smislu gradacije, dakle, od strogog prema strožem. Kako mi se možete malo naći, da nije mi baš... Rekao sam vam. Imate još pitanje? Evo, kibernetički novi napad. Jutro smo se izvijestila policijska uprava Splitsko-dalmatinska da je utvrđen kibernetički napad na zračnu luku Split. Danas se nalazimo u Koaru i napad na postojane medije. Smjerao se automobil, jer je tu također riječ o hakerskom napadu, što znamo. Pa skoro sigurno riječ. Problem s takvom vrstom kriminalne aktivnosti je što je, jel te, hibridna. Dakle, nekad je teško ili čak nemoguće utvrditi odakle dolazi. To je smrtno opasno za svjetski mir i sigurnost, jer se sutra može dogoditi da pod egidom lažne zastave, false flaga, jedna velika država udari na drugu veliku državu, da ova to ne zna, da ne može jasno utvrditi odakle udarac dolazi, a da u stvari dolazi s treće strane i da onda kinetički silom reagira i da izbije svjetski rat. U našem slučaju radi se o šteti koju Hrvatska trpi i trpit će. Ja znam dosta dobro i detaljno šta na tome rade hrvatske agencije i SOA, međutim Hrvatska je u smislu koordinacije sigurnosne i vanjske politike potpuno disfunkcionalna, jer je na čelu vlade i dalje čovjek koji već treću godinu za redom svjesno, zlonamjerno opstruira rad najviših koordinacijskih tijela i sustava nacionalne sigurnosti. Ne samo koordinacijskih, nego su one relevantne za donošenje operativnih političkih odluka. U protivnom, imamo čistu uzurpaciju i privatluk jednog čovjeka i jedne stranke, a ja bih čak sad bio sklon potpuno tvrditi da se ta stranka potpuno predala jednom čovjeku. Je li Hrvatska zapravo dovoljno sigurna, dovoljno otporna? Nije dovoljno otporna i neće ni biti dovoljno otporna ako ne budemo radili onako kako Ustav propisuje. Dakle, ne da se Ustavni sud, od kojeg većina tih nevaljalaca sada odlazi, bavi time ili se predsjednik Republike smije ili ne smije kandidirati na parlamentarnim izborima kada izvodi državni udar, nego da se bavi time da premijer uzurpira svu vlast u državi i da svjesno, dakle, ono lomi poluge vlasti, da ne želi da se sastanu tijela koja su Ustavom propisana pobogu. To je to, dakle, ja sam očekivao, ako mogu tako reći, pitanje, hoće se sastati vijeće za racionalnu sigurnost? Neće. Jer Plenković neće. Jer to može, jer ga čak ni Ustavni sud, kakav god da jest, neće upozoriti da krši Ustav. Ali tamo gdje se radi o izbornoj utakmici, čisto izbornoj utakmici u kojoj očito netko nekome previše prijeti pa ga treba ukloniti, e tu su oni prvi na barikadama ljubavi. Ministar Butković je